Dobro vam večer i dobrodošli u Dnevnik kanala RIM. Ostanite s nama, evo što vam danas donosimo. U Hrvatskoj pozitivan skoro svaki drugi testirani građanin. Velike brojke novozaraženih bilježi Primorsko-goranska županija, ali srećom veliki interes za cijepljenje. Početak godine javno je vatrogasnoj postrojbi Rijeka donio 57 intervencija, od čega je 11 bilo požara dimovodnih kanala. Karnevalisti željno iščekuju odluku o održavanju. Antonija se bliži, meštar Toni dalje čeka nasljednika, a kraljica polako ulazi u treću godinu vladavine. Brkopaljka Leona Popović ostvarila je rezultat karijere, 6. mjesto na utrci svjetskog kupa u austrijskom Schladmingu, što je ujedno i najbolji rezultat za hrvatsko žensko skijanje u posljednjih 12 godina. Nogometaši Rijeke u prvoj pripremnoj utakmici u Umagu poraženi od Domžala s 3-2, strijelci za Rijeku Murić i Drmić. Sutra će biti pretežno sunčano, puhaće umjerena i jaka bura, koja će prema kraju dana slabiti. Hrvatska bilježi rekordne brojeve novozaraženih, pa je tako skoro svaki drugi testirani građanin pozitivan. Slični trendovi su i u Primorsko-goranskoj županiji, ali zbog velikog broja cijepljenih nema razloga za paniku, poručuju iz Nastavnog zavoda za javno zdravstvo. U Primorsko-goranskoj županiji zabilježeno je 1155 novih slučajeva zaraze koronavirusom. Tijekom jučerašnjeg dana obrađeno je 3013 uzoraka briseva, a udio pozitivnih unutar tog broja iznosi 38,33%. Brojke novoboljelih su zaista visoke, ali one su, kao što smo uvijek govorili, očekivane, nažalost, u ovakvoj visokoj transmisiji omikron varijante virusa koja je prisutna u Primorsko-goranskoj županiji, ali u cijeloj Republici Hrvatskoj. I ona će sigurno kroz određeno vrijeme još i potrajati. Vjerujemo da bi ipak relativno već možda krajem sljedećeg tjedna te brojke mogle početi padati. U Riječkom KBC-u hospitalizirana su 124 pacijenta, a 10 ih se nalazi na respiratoru. Što se tiče ljudi koji su hospitalizirani, koji su u bolnici, dakle sa težim formama bolesti, ipak te brojke stagniraju u našoj sredini, što možemo prije svega zahvaliti relativno visokoj procijepljenosti. Puno građana na testiranju brzim antigenskim testovima bilježi punkt na kampusu. Ponedjeljkom i srijedom testiramo od 8 ujutro do 18 navečer, obzirom da je i za javne službenike propisano da utorkom i četvrtkom imaju valjane, ajmo reći, potvrde, jel? Negativne. Međutim, obzirom na konstantan broj ljudi, a i na samu lokaciju ovdje kod nas na kampusu sveučilišta, obzirom da ljudi imaju i preglednu, odnosno mogućnost parkiranja, razmišljamo o uvođenju novih dana. Veliki je interes za testiranjem, ali i za cijepljanjem. Samo jučer u dvorani Zamet došlo se cijepiti više od 1200 građana. I dalje smo najprocijepljenija županija u Republici Hrvatskoj. 70% dakle, odraslog stanovništva je završno cijepljeno i 60% ukupne populacije. Velike brojke novozaraženih djelomice su i razlog prevelikog opuštanja građana za vrijeme blagdana. Ipak, s obzirom na taj broj završno cijepljenih ljudi, boosteriranih ljudi, onima koje je to najpotrebnije, primjerice ljudima kojima je izblijedio taj odgovor i ta zaštita, ipak daje jednu sigurnost da ćemo se kroz ovo razdoblje nositi na neki ipak malo bolji način. Trenutni broj aktivnih slučajeva u Primorsko-goranskoj županiji iznosi 7402. Tijekom jučerašnjeg dana preminula je jedna osoba. Tako se broj ukupno umrlih u Primorsko-goranskoj županiji tijekom četvrtog epidemijskog vala popeo na 281, od čega su 64 osobe bile cijepljene. Policija je pronašla počinitelja požara koji je izbio 6. siječnja u Kružnoj ulici. Počinitelj je, čini se, požarom htio prekriti krađu, koja, pokazalo se istragom, nije bila jedina. Kadrovi su ovo učinjene štete nakon požara u Kružnoj ulici 6. siječnja. U njemu je najviše stradao prostor udruge za mlade. Srećom, policija je našla počinitelja. Riječ je inače o 44-godišnjem hrvatskom državljaninu za koga je utvrđeno, znači da je u stvari 6. siječnja provalio u taj stan, otuđio računalo još neke predmete. Tom prilikom je isto tako izazvao i požar. Primarni cilj počinitelja je bila krađa, a požarom je, čini se, htio prikriti svoj čin.
koji se iz jedne od prostorija proširio i na krovište te zgrade. Znači, ovim kaznenim dijelom izazivanja požara nastala je znatnija materijalna šteta za koju još ne znamo o kojoj je iznosu riječi, bit će utvrđena naknadno. Počinitelj je udrugu oštetio za 10.000 kuna. U sklopu kriminalističkog istraživanja utvrđeno je da je počinitelj počinio još 6 kaznenih djela imovinskog kriminaliteta. Radi se u pravilu da je provaljivao u osobna vozila koja su se nalazila u užem ili širem središtu Rijeke, iz kojih bi otuđio i odjeću, obuću, torbice itd., alat i slično što je se u tom prilikom zateklo u tom vozilu. Neki od tih provala su bile bezuspješne, a u jednom je slučaju iskoristio i nepažnju vlasnice koja je za boravka u jednom kafiću ostavila torbu. Tim počinjenim kaznenim djelima oštetio je građane za gotovo 37.000 kuna. Ovaj 44-godišnjak je nakon kriminalističkog istraživanja prijavljen i predan je pritvorskom nadzorniku. Na Antonju 17. siječnja počinje mesopusno doba u Rijeci. Riječki će gradonačelnik predati ključeve grada maškarama, koje će vladati do pepelnice 2. ožujka. No karnevalska će događanja i ove godine biti uvjetovana epidemiološkim mjerama. Uoči početka još jednog mesopusta, na snagu su stupile nove mjere, kojima su dodatno ograničena javna okupljanja. Organizacija maškaranih događanja, posebno dječje i velike međunarodne povorke na Korzu, još su neizvjesni. Sve će ovisiti o epidemiološkoj situaciji. Ja sam trenutno u iščekivanju našeg petogodišnjeg doba, najluđi dio u našem kraju. Pripreme traju, za sada ništa nije otkazano, sve stoji, veselimo se i nadamo se da će se ipak sve održati. Ja mislim da još i oni koji nisu sad su za to, jer generalno ljudima fali druženja, fali fešte, tako da mislim da ono se čeka na iglama, hoće li ili neće. U tijeku su posljednji pregovori i dogovori organizatora Riječkog karnevala, a ako sve bude kako karnevalske grupe priželjkuju, aktualna kraljica Riječkog karnevala, kojoj je ovo bio drugi mandat, 21. siječnja prijestolje bi trebala prepustiti novoizabranoj nasljednici. U suprotnom, vladat će još jednu godinu. No za sada je sigurno da na Antonju maškare preuzimaju vlast u Rijeci. Ključeve grada ponovno će primiti meštar Toni, koji još uvijek traži nasljednika. Svi brundaju zasanja tamo, a kad treba onda nikoga niki će to delati. Na Antonju, kad Antonski roz zatoli, znači to je ponedjeljak 17. u 12 sati, evo, i Marko će dati ključ. Vrhunac Riječkog karnevala je međunarodna povorka na Korzu. Prošle godine održana je u virtualnom obliku, a kako će biti 27. veljače, tek ćemo doznati. Mada je to dosta riskantno jer je to ipak, neće biti vjerojatno tako bim kao što je do sad bilo, ali 10.000 karnevalista, 100.000 ljudi, malo je previše u jednom gradu, mislim da bi za toga bilo stvarno svega i svačega. Tako vidit ćemo kakva bude situacija, za sad nije dobro jer još uvijek raste taj COVID. Svjesni neizvjesne situacije, karnevalske grupe ove se godine ne pripremaju kao ranije. Mnogi od njih nisu ni šivali nove kostime, no za Korzo će biti spremni. Srce govori jedno, a razum govori drugo. A ako bude karnevala, mi ćemo biti retrospektiva, jer jednostavno je premalo vremena da se nove maske naprave, a i što nije loše da stare maske koje su malo izgubile sjaj, da ih malo doradimo i opet pokažemo na Korzu. Mi smo željni maškarana i već smo se počeli pripravljati za međunarodnu karnevalsku povorku. Dohajamo na Riječki karneval skoro od samoga početka i zato bi nam bilo jako, jako žal kad bi se još jedna povorka odgodila. Naučni smo živjeti za maškari i komad čekamo da se sve vrati na staro i da moramo uživati na Riječkom u karnevalu. Spremni za petogodišnje doba su i pehinarski feštari. Skupina koja na Riječkom karnevalu sudjeluje od prvoga dana. Krećemo naravno sa rađenjem pusta, to ćemo odraditi ovu subotu 15. Tu se nađemo nas desetak, tako pošto sad ni ne smijemo u većim broju. Jedina godina Korza od kad postoji Korza da nas niste vidjeli, odnosno niko nije vidio nikoga osim Kostrene, je bila prošla. Tako da mi se nadamo ko grupa da će biti nešto. Međutim, evo ja sam osobno malo skeptičan obzirom da trenutno su mjere takve da neko takva organizacija takvog događaja mislim da nije moguća trenutno. Čekamo odgovor od turističke, da li će biti nešto moguće ili ne i u kojim uvjetima.
Maškare i tradicijske grupe kao i zvončari ove godine neće tjerati samo zimu. Daće sve od sebe da otjeraju COVID kako bi se družili na Korzu, na jubilarnom 40. izdanju Riječkog karnevala. Sezona grijanja u punom je jeku, a ona sa sobom nosi niz opasnosti. Početak godine riječkim je vatrogascima donio 57 intervencija, od čega je 11 bilo zbog požara dimovodnih kanala. Na krov se s dimnjačarem popela i naša Mirjana Marohnić. Čist dimnjak najvažniji je za sigurno grijanje i toplinu doma. Najprije vas stanu se kod korisnika se zaštiti. Kad smo dvoje, onda to kolega dole obavi. On dočeka dole kuglu. Ubacite, kugla je tu da vuče četku prema dnu. I tako projedete 5, 6, 7 put i to je dimnjak obavljen. Dimnjačarski posao nije, kako ga mnogi smatraju, vezan isključivo za čišćenje dimnjaka na drva. On je vrlo kompleksniji od toga. Dimnjačarski posao u stvari je čišćenje i kontrola i pregled dimnjaka i to na sve vrste goriva, a često se zaboravlja da je to znači održavanje i čišćenje i kontrola i pregled i uređaj za loženje. Svaki vlasnik prostora treba znati da je on odgovoran za održavanje dimnjaka i uređaja za loženje u ispravnom stanju i jedanput godišnje bi trebao napraviti kontrolni pregled dimnjaka. Dotrajalost dimnjaka najčešći je problem koji se na terenu susreće. U stambene zgrade dolazimo uvijek u istom mjesecu. Znači po nekima uvijek dolazimo u prvom mjesecu, nekima u osmom. To je znači po nekom godišnjem planu dolazimo i to mi sami dolazimo. Oni ne moraju o tome posebno voditi brigu. Špag, četka i kugla osnovni je alat svakog dimnjačara. Posao je to koji je vrlo tražen i zanimljiv, a da biste ga mogli obavljati potrebno je imati srednju stručnu spremu i položen majstorski ispit. Ljepota ovoga posla, pa ne znam, stalno smo na terenu, stalno smo u kontaktu s ljudima. Toliko tih adres projedemo na dan, znači ni monotono, stvarno je dinamično odgovoran posao. Evo, imamo priliku vidjeti grad s neke druge perspektive. Ljudi su iz godine u godinu sve disciplinirani i sve manje požara dimovodnih kanala. Prošle godine takvih požara bilo 36. Iako sam po sebi ovakav požar nije zahtjevan, on u sebi krije brojne opasnosti. Takav požar često izađe iz upravo dimovodnog kanala, pa pogotovo ako je starija zgrada ulazi u međustropnu konstrukciju koja, ako je drvena, onda ulazi zapravo u strukturu zgrade, a naravno da postoji mogućnost i da zahvati samu konstrukciju krovišta. Početak ove godine javno je vatrogasnoj postrojbi Rijeka donio 57 intervencija, od čega je bilo 11 požara dimovodnih kanala, koji, iako predstavljaju intervenciju nižeg rizika, kriju opasnosti u akumulaciji ugljičnog monoksida u stambenom objektu. Koji je zapravo poznat kao tihi ubojica i gdje zapravo je opasnost i puno veća. Tako da svakako sugeriramo da se dimovodni kanal bar jedanput godišnje pregleda od strane stručne osobe, to je u pravilu koncesionar za određenu jedinicu lokalne samouprave. Poslušajmo savjete stručnjaka i jedanput godišnje očistimo dimnjake naših kuća i stanova, jer neispravni dimnjaci, osim što pale opasne požare, ugrožavaju i živote. Povodom najnovijih otvorenih napada i provokacija koje vlasti Republike Srpske pokreću protiv suvereniteta i dostojanstva Bosne i Hercegovine i njenih građana, oglasili su se danas članovi koordinacije bošnjačkih asocijacija Primorsko-goranske županije. Članovi koordinacije bošnjačkih asocijacija Primorsko-goranske županije zgranuti su činjenicom da vlasti takozvane Republike Srpske, ne poštujući odluke Ustavnog suda Bosne i Hercegovine, otvoreno nastavljaju ratnu politiku i pokušavaju urušiti državne institucije BiH. Sve ih to podsjeća, kažu, na 90. godine. Prateći ovo četničko orgijanje po Bosni i Hercegovini koje je kulminiralo neustavnim obilježavanjem dana RS-a u Banja Luci, želimo opomenuti i pozvati i prozvati međunarodnu zajednicu, Evropsku uniju, Ameriku i sve napredne snage da reagiraju na vrijeme.
apeliraju na hrvatske europarlamentarce da se konkretnije zauzmu i osude genocidno ponašanje. Molim hrvatsku vladu da proispita ponašanje i odluke Milorada Pupovca, jer smatram da se on tamo nije trebao uopće pojaviti, da samo produbljuje jaz između Bošnjaka, Hrvata i Srba. Pošto su na našim prostorima jake podjele, skoro da nacije prate vjersku pripadnost, da je sad vrijeme da vjerske zajednice, vjerske institucije uđu u politiku. Nekad su u pitanju neke druge stvari, nego sad, kad je u pitanju mir, Bibliju mira treba pokrenuti. Pokret mira treba pokrenuti. Povijest se ponavlja, a međunarodna zajednica to ne vidi. Fašizam ulazi na mala vrata ponovo u Europu uz podršku otvorenih i prikrivenih zagovornika, rečeno je. Pozivamo međunarodnu zajednicu da prestane raditi u Bosni nekakve nove improvizacije ili eksperimente. Bosna i Hercegovina treba i mora biti građanska država svih njenih naroda i građana koji žive u Bosni i Hercegovini. Smatramo da će građanska Bosna i Hercegovina, država svih koji u njoj žive, biti podržana i obranjena, zaključili su. Odlazimo do Istre, do kolega Steve Nove, koji su danas razgovarali s nutricionisticom i pokušali nam dati odgovor kako vratiti svoje tijelo u optimalnu formu nakon blagdana. Konzumiranje pretjeranih količina hrane i pića u vrijeme blagdana tradicija je koje se gotovo nemoguće oduprijeti, unatoč činjenici da svi znamo koliko će biti teško skinuti nastali višak kilograma. A to nije jedini problem. Prejedanje može izazvati umor, pospanost, mučninu, žgaravicu te osjećaj težine i tromosti. No, ako je već do toga došlo, svakako je poželjno čim prije se vratiti zdravijem načinu prehrane, a o tome kako i što učiniti nakon blagdanskog prejedanja, razgovarali smo sa Sanjom Močinić, savjetnicom za prehranu i vlasnicom studija korektivne estetike Zdravi i vitki. Blagdani su uvijek takvi, burno je, puno se kuha, priprema, stolovi su uvijek puni hrane i onda naravno ne odolimo i pojede se više nego što treba. Ali sad bi trebalo, znači, čim prije reagirati i početi malo raditi na sebi, razmišljati o tome da se ne jede previše, da se više kreće, da se počne piti više tekućine i tako. Ne morate krenuti sa nekim drastičnim dijetama ukoliko niste za to spremni i inače dijete nisu odgovorna neku kvalitetno mršavljanje ili kvalitetan način življenja. Znači, uvijek je bolje krenuti razmišljati o tome da stavite svoju prehranu u prioritete i da razmišljate i šta ćete jesti i kada, tako da imate ono što bi trebalo od hrane. Osim uravnotežene prehrane, Močinić preporučuje i kretanje koje je, kako kaže, od iznimne važnosti. Ako ništa, onda šećite oko kuće ili do po kvartu, ako ne, ali svakako i veće tijelo vježbe su dobro došle, da se uključite u neke grupe koje vježbaju ili da se na drugačiji način aktivirate, krenete baviti nekim sportom. Ali znači, pravilna prehrana i kretanje, odnosno tijelo vježba, jedno bez drugog ne ide. I treća jako, jako bitna stvar koju trebate uvijek razmišljati i zadovoljiti, a to je unos puno tekućine. Znači, samo te tri stvari uvijek gledajte da su vam u prioritetima. U tijelo vježbu koja će dati željene rezultate ne spada bilo kakva fizička aktivnost. Nije dovoljno da čistite po kući ili da tako trošite kalorije, nego stvarno jedna kretnja koja je ciljana, da li je hodanje, planinarenje, hodanje uz brdo, trčanje, vožnja bicikla ili pak neka grupna vježba. Uvijek treba imati pravilan način u razmišljanju i pristupu hrani, što znači unošenje dovoljnih količina voća, povrća, juha, te izbjegavanje suhe i takozvane brze hrane, ističe Močinić, te otkriva zbog kojih joj se problema ljudi najčešće javljaju.
Kad sam ja počinjala raditi, to je bilo jako davno, prije više od 20 godina, onda su uglavnom bili par kilograma viška, pa smo to rješavali više ili manje, znači samo problem težine. Međutim, situacija se značajno usložnjava, tako da mi se sada sve rijeđe ljudi obraćaju sa problemom težine, a sve češće sa zdravstvenim problemima uzrokovanim tom lošom prehranom. Tako da hrana je danas stvarno postala izvor velikih problema i zdravstvenih smetnji, tako da se već više radi na tome, čak i kod djece. Koji će se zdravstveni problem javiti kod određenog pojedinca ovisi o njegovoj ili njenoj slaboj točki u organizmu, kaže Močinić, te napominje kako ukoliko hrana koja je gorivo za organizam nije adekvatna, mogu se javiti problemi sa kožom, kosom, respiratornim sustavom te probavne tegobe koje su najčešće. Mrkopaljka Leona Popović osvojila je 6. mjesto i tako ostvarila najbolji slalomski rezultat karijere na utrci svjetskog kupa. Tim je ostvarila i najbolji rezultat za hrvatsko žensko skijanje u posljednjih 12 godina. Noćni slalom svjetskog kupa u austrijskom Schladmingu donio je još jedan fantastičan rezultat za hrvatsko skijanje. Mrkopaljka Leona Popović osvojila je 6. mjesto, svoj najbolji rezultat u karijeri. Pozdrav i za mene odličan dan u Schladmingu, odnosno večer. Uspjela sam ostvariti svoj najbolji rezultat. Stvarno sam jako sretna. Uspjela sam odraditi dvije odlične vožnje. Uvjeti su bili stvarno idealni i jako sam zadovoljna što sam uspjela pokazati stvarno svoje odlično skijanje i naravno najbolji rezultat što uvijek jako veseli. Leona Popović je u ovoj sezoni osvojila bodove u svih 7 slaloma svjetskog kupa i nakon 7. mjesta u Zagrebu, 6. mjestom u Schladmingu još je popravila svoj najbolji rezultat. Skijala je sjajno, agresivno i tehnički točno, a u drugoj vožnji je pokazala da u slalomu pripada u sam vrh ženskog skijanja. Nakon 12. mjesta u prvoj vožnji imala je 6. najbolje vrijeme u drugoj vožnji. Ja sam jako naravno sretna i ponosna zato što smo jako, jako puno vremena proveli zajedno. Mislim da je to, da je taj rezultat, da je ona to dugo ima u sebi već, samo što to nikako da dođe u pravo vrijeme na pravo mjesto. Tako da evo, drago mi je da jučer konačno su se kockice posložile onako kako su trebali. Ida i Leona zajedno su na skijalištima provele puno vremena. Od kad sam ja ušla u reprezentaciju je ona već bila punopravni član, onda smo 4 godine bile baš samo na zivu ekipi, tako da mi je stvarno dragi su mi ti njezini uspjesi jer ih na neki način doživljavam i kao svoje, odnosno ne, to možda nije pravi izraz, ali mislim da su mi njezini uspjesi ipak emocionalno draži nego uspjesi drugih natjecatelja. Nek se niko ne uvrijedi. Ostale hrvatske predstavnice nisu se jučer uspjele plasirati u drugu vožnju. Leona Popović je sada na 11. mjestu u poretku najboljih slalomašica svijeta. Pred njom su zimske olimpijske igre u Pekingu koje počinju 4. veljače. Sretno, Leona! Nogometaši Rijeke poraženi su u prvoj pripremnoj utakmici. U Umagu je 3-2 bila bolja četvrtoplasirana ekipa slovenskog prvenstva Donžale. Rijeka je ranim pogotkom otvorila utakmicu na terenima sportskog centra Stella Maris. U 7. minuti na 20 metara srušen je Murić, što je znak za opasnost protivničkim vratarima, a tako je i bilo. Rijekin veznjak sjajno u svom stilu pogodio za 1-0. Na odgovor slovenske momčadi nije se dugo čekalo, u svega 4 poteza izigrana je obrana Rijeke, a Labrović je samo pogledom ispratio gol Jakupovića. U 18. minuti Greda je spasila Rijeku od rezultatskog minusa da bi se on i dogodio u 32. minuti. Na sceni je opet Jakupović koji poteže i pogađa s vrha 16-terca. Golijada se nastavlja u 35. minuti kada nakon igranja rukom Pišeka na kreć loptu namješta najbolji Rijekin strijelac Josip Drmić, ishod gotovo predvidljiv. Rijeka Domžale 2-2. Imala je Rijeka dobru priliku i za ponovno vodstvo u 38. minuti, no ispriječila se vratnica. Drugo poluvrijeme bolje otvaraju Domžale, koje su i povele u 63. minuti preko Zokovića.
U 85. minuti za Rijeku je ponovno dosuđen kazneni udarac, no Bušnja propušta priliku za izjednačenje. Sljedeću utakmicu Rijeka igra protiv Brave u subotu. Za kraj jedna tužna sportska vijest. Jučer nas je u 83. godini zauvijek napustio igračka legenda Rijeke Vladimir Lukarić. Bio je jedan od najboljih igrača Rijeke, a nogometna povijest će ga pamtiti kao uspješnog trenera i reprezentativca bivše Jugoslavije. U svojoj 83. godini stigao je, nažalost, posljednji sučev zvižduk za kraj jedne velike sportske karijere. Vladimir Lukarić je svoju sjajnu karijeru počeo u Crikvenici, iz koje je prešao u Rijeku, gdje su ga dočekali Stojano Sojnak, legendarni igrač i kasnije trener, te trener Vladimir Beara, jedan od najboljih vratara u povijesti Jugoslavije. Bila je to Rijeka koju i danas pamte ljubitelji nogometa na Kvarneru, koja je u jeku dominacije velike četvorke jugoslavenskog nogometa u sezoni 1964. i 1965. godine osvojila četvrto mjesto. Lukarić je bio odlično desno krilo, izrazito temperamentan igrač koji je na terenu davao 100%. Igrač s karakterom koji bi svojim pristupom mnogima u današnje vrijeme mogao biti uzor. Lukarić je skupa s Boškom Bursačem i Ivanom Medleom bio prvi strijelac Rijeke u Kupu Jugoslavije. Nastupao je za Rijeku 12 sezona, od toga zabijao u njih 10. Prvi nastup za Rijeku imao je 20. rujna 1958. Prvi gol za Rijeku postigao je 12. listopada iste godine u pobjedi protiv Sarajeva 3:1. Posljednji nastup za Rijeku imao je 25. lipnja 1972. u porazu kod Crvenke 0:3 u kvalifikacijama za prvu ligu. Njegove odlične igre dovele su ga do dresa reprezentacije Jugoslavije. Debitirao je 18. lipnja 1961. godine u Beogradu protiv Maroka u pobjedi 3:2. Ušao je tada i u klupsku povijest kao prvi reprezentativac Skantride. Za reprezentaciju Jugoslavije igrao je 6 puta, jedini pogodak postigao je protiv Etiopije. Lukarić je u svojim 30. godinama karijeru nastavio u Švicarskoj, gdje je igrao 2 godine, nakon čega je krenuo u trenerske vode. I tu je bio uspješan. Lukarić je bio asistent nekadašnjem suigraču Ivi Šangulinu, te su zajedno 1974. godine vratili Rijeku u prvu jugoslavensku ligu. Veliki trenerski uspjeh ostvario je s juniorima Rijeke, koji su 1982. godine osvojili Kup Jugoslavije, sladavši u finalu Vojvodinu 3:0. Te je bio član stručnog stožera pokojnog Dragutina Spasojevića, trenera koji je 1978. godine osvojio Kup, prvi trofej Rijeke u bivšoj državi. Iduće sezone, neposredno nakon Spasojevićeva odlaska, Lukarić je zajedno s Marijanom Brnčićem vodio momčad Rijeke koja je osvojila drugi kup Jugoslavije. Od 1989. do 1991. godine vodio je prvu ekipu Rijeke. Lukarić je u karijeri vodio ujedno Buje, Crikvenicu i Pomorac, te imao veliku čast obnašati ulogu pomoćnog trenera Draženu Jerkoviću 17. listopada 1990. godine u Zagrebu. U prvoj povijesnoj prijateljskoj utakmici Hrvatske nogometne reprezentacije od uspostave neovisnosti protiv reprezentacije SAD-a, u kojoj je Hrvatska pobijedila 2:1. U Jerkovićevom je stožeru bio i na utakmici na Kantridi 22. prosinca s Rumunjskom 2:0. Stigli smo do kraja dnevnika. Ostanite dalje uz program Kanala RI. Doviđenja.